U današnjem videu radim svoju prognozu za svjetsko prvenstvo. Pošto sam napravio svoju prognozu za osminu finala Lige prvaka, došlo je vrijeme da napravim prognozu i za svjetsko prvenstvo. Ljudi, samo da napomenem da je ovo moja prognoza i mišljenje, a vi svakako u komentarima napišite tko osvaja ovo svjetsko prvenstvo. Također ljudi, maznite to like dugme, idemo pokušati na ovom videu skupiti nekih 100 lajkova. Kad bi to uspjeli, bilo bi stvarno fenomenalno. I također se subscribeite na kanal, a ja da više ne duljim, krenemo sa mojom prognozom. Počinjemo sa grupom A gdje se nalaze Katar, Ekvador, Senegal i Nizozemska. U ovoj grupi na prvo mjesto ću staviti Nizozemsku, to ste svi mogli očekivati. Nizozemska reprezentacija u dosta dobre formi, mogli smo vidjeti da su u Ligi nacija bili fenomenalni, završili su prvi u grupi i to bez poraza. Nizozemska reprezentacija ima odlične igrače kao što su Van Dijk koji je doslovno kineski zid, Frenkie de Jong, Matthijs de Ligt i mislim da za njih neće biti problem uzeti prvo mjesto u grupi. Sad za drugo mjesto u grupi tu bi već morao malo razmisliti. Dvoumim se između Senegala i Ekvadora. Obe reprezentacije su izuzetno opasne. Za Senegal dolazimo od jednog problema, a to je da se njihov najbolji igrač Sadio Mane ozlijedio, ali je još uvijek na popisu. Kako mediji pišu, on će odigrati samo jednu utakmicu u grupnoj fazi, to je ona zadnja. Osim Sadio Manea, u ekipi Senegala se nalaze još neki poznati igrači kao što su Edouard Mendy koji brani za Chelsea, koji u zadnje vrijeme baš i ne nastupa previše za njih. Također Mendyjev suigrač Koulibaly koji je priješao u Chelsea i tamo radi dosta dobar posao. Ekvador je ekipa koja u dosta navrata može iznenaditi. U kvalifikacijama za svjetsko su bili četvrti i u zadnjoj utakmici su odigrali neriješeno protiv Argentine. Za drugo mjesto u ovoj grupi ću izabrati Senegal, nekako su mi kvalitetnija reprezentacija od reprezentacije Ekvadora, tako da Senegal ću staviti na drugu poziciju, a Ekvador na treću. Na četvrtu poziciju ću staviti domaćina Katra. Iskreno mislim da oni nemaju neke prevelike šanse, mada ko zna, možda se pokažu sasvim suprotno, ali ja ipak mislim da će se dogoditi ova prva opcija gdje će oni biti četvrti u grupi. Tako da sam s ovime riješio grupu A. U grupi B se nalaze reprezentacije Engleske, Irana, Amerike i Walesa. U ovoj grupi imamo favorita, a to je Engleska. Mislim da za ekipu Engleske neće biti nikakav problem da uzmu to prvo mjesto u grupi, mada moramo pogledati malo unazad i vidjeti da su u Ligi nacija završili četvrti. Vjerujem da je za sve nas ovo bilo jedno neočekivano iznenađenje. Engleska je izgubila jednog dosta bitnog igrača, a to je Reece James koji igra na poziciji desnog beka, ali imaju oni tu dobrih zamjena kao što su Trent Alexander-Arnold i Trippier. Može se stvarno desiti da je Engleska kiksa ovo svjetsko i da završe treći ili četvrti u grupi, ali ja ipak vjerujem kako će Engleska uzeti to prvo mjesto, tako da ih stavljam na to prvo mjesto u grupi. A sad za ostale tri reprezentacije, ovo će biti zanimljivo vidjeti ko će proći dalje. Siguran sam da svako od ovih reprezentacija može iznenaditi. Reprezentacija Amerika ima dobre igrače i talente kao što su Christian Pulisic, Giovanni Reina. Reprezentaciju Walesa je uvijek zanimljivo za ispratiti. Također kao i Amerika imaju dosta dobre igrače kao što je legendarni Gareth Bale, Brennan Johnson. U ekipi Irana i ne znam nešto puno, mada bi na ovom svjetskom prvenstvu i oni mogli iznenaditi. Na to drugo mjesto u grupi izabrat ću reprezentaciju Walesa. Mislim da su duplo kvalitetnije od reprezentacije Amerike i Irana. Na treću poziciju ću staviti reprezentaciju Amerike, a četvrta pozicija ide reprezentaciji Irana. Došla je grupa C u kojoj se nalaze reprezentacije Argentine, Saudijske Arabije, Meksika i Poljske. U ovoj grupi favoriti Argentina. Vjerujem da bi reprezentacija Argentine ovdje mogla lagano proći grupu i uzeti to prvo mjesto, mada bi mogli kiksat protiv Meksika i Poljske. Argentina ima sjajnu ekipu i po meni najboljeg igrača svih vremena, Leo Messija. Također ima još dobrih igrača kao što su Lautaro Martinez, Paulo Dybala. Mislim da će Argentina u ovoj grupi biti prva. Za drugu poziciju u ovoj grupi ovdje mi je malo klimava situacija. Imamo reprezentaciju Meksika i Poljske. Obe reprezentacije su jako dobre. Poljska ima jednog od najboljih napadača, Roberta Lewandowskog, i mislim da bi se oni sa njim mogli boriti za prolazak dalje. Za drugu poziciju ću staviti reprezentaciju Meksika. Imam osjećaj da će se oni nekako iščupati i proći dalje. Na treće mjesto ću staviti reprezentaciju Poljske, mada bih htio da i oni prođu dalje. A na četvrtu poziciju ću staviti reprezentaciju Saudijske Arabije. Mislim da oni ne mogu napraviti neki veliki uspjeh u ovoj grupi. Grupa D u kojoj se nalaze reprezentacija Francuske, Perua, Danske i Tunisa.
Ovdje je definitivno favorit reprezentacija Francuske koji su osvojili prošlo svjetsko prvenstvo. Francuska ima odlične igrače kao što su Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, Karim Benzema. U Ligi nacija se i nisu nešto najbolje pokazali, završili su treći u grupi. Vjerovali ili ne, ja ću reći da će Francuska završiti na drugoj poziciji, a da će Danska biti prva. Danska je jako opasna reprezentacija i vjerujem da se mogu boriti za to prvo mjesto. Na treću poziciju ću staviti reprezentaciju Perua, a na četvrtu poziciju reprezentaciju Tunisa. Ove dvije reprezentacije nemaju neke prevelike šanse i mislim da su ovo realne pozicije. Po meni grupa E je jedna od zanimljivijih jer se u ovoj grupi može svašta toga desiti. U ovoj grupi se nalaze reprezentacije Španjolske, Kosta Rike, Njemačke i Japana. Ove četiri reprezentacije su stvarno opake i mogu iznenaditi. Kao što sam rekao, može se svašta desiti. Na prvo mjesto u ovoj grupi stavljam reprezentaciju Španjolske. Mislim da će oni ovu grupu lagano riješiti. Imaju jako velike talente na pozicijama veznog igrača kao što su Pedri i Gavi koji će vjerojatno igrati u prvoj postavi. Na drugu poziciju ću staviti reprezentaciju Njemačke. Mislim da bi Njemci mogli kiksat par utakmica, ali i dalje proći ovu grupu. Na treće mjesto ću staviti reprezentaciju Japana. Vjerujem da će ova ekipa iznenaditi, da će uzeti bodove ili Španjolskoj ili Njemačkoj, a možda će čak i proći dalje, nikad se ne zna. Na četvrtu poziciju ću staviti reprezentaciju koja je ostala, a to je reprezentacija Kosta Rike. Isto kao Japan mogu iznenaditi i uzeti bodove, ali ja mislim da neće daleko dogurati. Sad dolazi jedna uzbudljiva grupa, barem za mene, a to je grupa F. U ovoj grupi se nalaze reprezentacije Belgije, Kanade, Maroka i Hrvatske. Usudim se reći da će Hrvatska biti prva u ovoj grupi. U Ligi nacija su bili prvi u grupi, tako da su se tamo već dobro pokazali. Kao što znate, za reprezentaciju Hrvatske igra jedan od najboljih veznjaka svijeta, a to je Luka Modrić, koji je nevjerovatan sa svojih 37 godina. Čovjek igra kod da mu je 27, jednostavno za reći legenda. U ekipi se još nalaze igrači kao što su Joško Gvardiol, Mateo Kovačić, Marcelo Brozović. Modrić, Kovačić i Brozović stvarno grade jedan odličan vezni red. Vjerujem u nas da ćemo biti prvi u ovoj grupi. Na drugu poziciju očekivano stavljam reprezentaciju Belgije. Njima se ozlijedio Romelu Lukaku, jedan od bitnih igrača belgijske reprezentacije. Osim Lukakua, oni tu imaju i Kevina De Bruynea koji je stvarno fenomenalan. Na tu treću poziciju stavit ću reprezentaciju Kanade. Oni bi mogli biti jako zeznuti, mada im se ozlijedio jedan od bitnih igrača, a to je Alphonso Davies, tako da mislim da im to stvara jedan veliki problem. A na četvrtu poziciju stavljam reprezentaciju Maroka. Oni isto tako mogu stvarati jedan veliki problem za nas. Imaju stvarno kvalitetne igrače kao što su Hakimi, onda imaju Mazraouija, Ziješa, ali mislim da oni ne mogu napraviti neki veliki uspjeh. Grupa G u kojoj se nalaze reprezentacije Brazila, Srbije, Švicarske i Kameruna. Za ovu grupu kao i za grupu sa Hrvatskom usudim se reći da će ovdje prvo mjesto uzeti reprezentacija Srbije. Stvarno su kvalitetna reprezentacija, imaju igrače kao što su Aleksandar Mitrović, Dušan Vlahović, Dušan Tadić. Problem je taj što se Mitrović i Vlahović povrijedili, ali negdje sam vidio da su se ipak vratili treninzima sa reprezentacijom Srbije, tako da to je stvarno dobro za njih. Mislim da će se oni osvetiti reprezentaciji Brazila i Švicarske i uzeti to prvo mjesto u grupi. To bi stvarno volio vidjeti za naše susjede. Na drugu poziciju stavljajući reprezentaciju Brazila, oni bi kao i Srbija trebali proći ovu grupu jer imaju odlične igrače kao što su Richarlison, Neymar, Vinicius Junior. Predviđa se da će Brazil ili Argentina osvojiti svjetsko prvenstvo, ali ćemo to još vidjeti. Na treće mjesto ću staviti reprezentaciju Švicarske, a na četvrto mjesto ću staviti reprezentaciju Kameruna. Stigla je zadnja grupa, a to je grupa H, u kojoj se nalaze reprezentacije Portugala, Gane, Urugvaja i Južne Koreje. Po meni je ovo jedna od nezanimljivijih grupa. Na prvo mjesto stavljam reprezentaciju Portugala, ovo ste mogli očekivati. Reprezentacija Portugala je jako kvalitetna, imaju jednog od najboljih igrača svijeta, a to je Cristiano Ronaldo. Također imaju još neke fenomenalne igrače kao što su Bernardo Silva, Rafael Leao, Ruben Dias. Vjerujem da im neće biti problem uzeti to prvo mjesto u grupi. Na drugo mjesto u grupi ću staviti reprezentaciju Urugvaja. Isto tako kao i Portugal imaju kvalitetne igrače kao što su Darwin Nunez, Ronaldo Araujo
Araujo koji se lagano vraća sa ozljede i mislim da je čak počeo trenirati sa repkom. Također tu je i legendarni Luis Suarez. Na treće mjesto stavljam reprezentaciju Južne Koreje. Iskreno oni ako se potrude mogu lagano biti drugi. I za četvrtu poziciju stavljam reprezentaciju Gane. Mislim da ne mogu napraviti neki veliki uspjeh, tako da sam riješio i tu zadnju grupu. I ljudi, stigo je kraj moje prognoze za ovo svjetsko prvenstvo. Ako vam se ovaj video svidio, ne zaboravite ostaviti like, a mi se vidimo u sljedećem videu, a do tad od mene imate jedan veliki pozdrav.